Naslov, pomoćnica kršćana, vrlo je star. Prvi se put u kršćanskoj literaturi spominje oko 345. godine u dijelu svetog Ivana Zlatoustog. Kroz povijest, ovaj se naslov koristio u trenucima velikih društvenih, političkih i vjerskih kriza, kada su vjernici tražili Marijin zagovor za zaštitu i mir. Dva ključna povijesna događaja učvrstila su ovaj naziv u crkvi. Bitka kod Lepanta 1571. godine, kada je kršćanska Europa bila u velikoj opasnosti od osmanske invazije, Papa Pio V pozvao je cijeli vjernički puk na molitvu krunice. Nakon pobjede kršćanske flote kod Lepanta, Papa je u lauretanske litanije službeno uvrstio zaziv pomoćnica kršćana, moli za nas. Pobjeda nad Napoleonom 1814. Papa Pio VII bio je godinama u Napoleonovu zatočeništvu. Nakon što je neočekivano oslobođen i vraćen u Rim, Papa je to pripisao zagovoru Blažene djevice Marije, te je 1815. godine ustanovio blagdan Marije pomoćnice, koji se slavi 24. svibnja. Najveći procvat pobožnosti prema Mariji pomoćnici dogodio se u 19. stoljeću zahvaljujući svetom Ivanu Don Boscu, talijanskom svećeniku i utemeljitelju salezijanaca. Don Bosco je odabrao Mariju pomoćnicu za glavnu zaštitnicu cijelog svog djela, odgoja mladih i salezijanske obitelji. Često je ponavljao, Gospa je sama podigla ovu kuću i imajte povjerenja u Mariju pomoćnicu i vidjet ćete što su čuda. U Torinu je podigao i veličanstvenu baziliku posvećenu njoj u čast. Molitva Mariji, pomoćnici kršćana. Presveta djevice Marijo, pomoćnice kršćana, kako je dobro doći do tebe i moliti za vječnu pomoć. Ako zemaljske majke zaborave svoju djecu, kako bi nas mogla ti, najdraža naša majko, zaboraviti? Budi nam pomoć, molimo te, u svim našim potrebama, u svakoj boli, a osobito u svim našim kušnjama. Molimo tvoju neprekidnu pomoć svima onima koji trpe. Pomozi slabima, izliječi bolesne, obrati grešnike. Neka po tvom zagovoru rastu duhovna zvanja. Zauzmi se za nas, o Marijo, pomoćnice kršćana, da se uteknemo tebi ovdje na zemlji i da te možemo voljeti i vječno ti biti zahvalni na nebu. Amen.